A HRT doznaje da Nacionalni centar za vanjsko vrednovanje i Ministarstvo obrazovanja kreću s najvećim projektom nakon uvođenja državne mature. Uvodi se takozvana mala matura, odnosno nacionalni ispiti na kraju 8. razreda. Tako će od iduće godine uz ocjene iz osnovne za upis u željenu srednju školu vrlo važni biti i rezultati postignuti na maloj maturi. Sad ćemo dati nalog Nacionalnom centru da krene sa izradom projekta nacionalnih ispita i to za osnovne škole. Po onome što su nam rekli u Nacionalnom centru, najbolja varijanta je provjera znanja u 5. i 8. razredu. Poplava odlikaša u osnovnoj školi. Zbog uspjeha pritisci roditelja i učenika na učitelje. Učenje je isključivo radi ocjena, a ne znanja. Sve su to argumenti da se provjerom nacionalnim ispitima utvrdi stvarno znanje naših osnovnoškolaca. Roditelji na kraju školske godine češće komuniciraju sa učiteljima, traže od učitelja da ponovno ispitaju njihovo dijete, misle da njihovo dijete zna za veću ocjenu. Ako oni ne ostvare, znači, tu veću ocjenu, onda su ti pritisci pojedinih roditelja još i jači. Često dodaje, šalju i anonimne prijave mjerodavnim institucijama. S jedne strane imamo gomilu odlikaša i dio njih nema dovoljna znanja, nemaju dovoljne kompetencije i ne opravdaju taj uspjeh u srednjoj školi. To će se, kažu u Nacionalnom centru, uskoro promijeniti. Jednako kao što srednjoškolci upisuju na fakultete, tako će i osnovnoškolcima, dakle, mjera za upis u srednju školu biti njihove ocjene koje su postigli tijekom osnovnoškolskog obrazovanja, ali i objektivna vrijednost vrednovanja kroz nacionalne ispite. Dobijete uvid ne samo u znanje pojedinih učenika, nego kakvi su učenici iz pojedinih škola, iz pojedinih područja. Možete analizirati kasnije što je dobro, što je loše, što treba popraviti.